Eto, gotovo je sa izborima, mnogi odeše u Sabor, mnogi ne, takva vam je politika, kako se pripremite, tako ćete u životu naravno i otići tamo gdje želite, gdje možete, gdje ne možete, to je stvar politike. Uvijek govorim, politika je čudna igračka s kojom se treba znati igrati. Danas je 18.4.2024. godine. Evo, sat zvoni. Gdje ste, generacije moje? Evo, prodaje se neki ugostiteljski namještaj, šank s hladnjacima, nadšank galerija, držači nogu, rasadni pol, inox, evo, ako nekog zanima. Posude, kasa, ledomat, rada s zvučnicima, lampe. 098245395. To mi je nešto poznato. Poznato mi je, ne mogu skuš di je. Zanimljivo, evo opet se naoblačilo, opet se onako strušilo, zelenilo je stiglo, život ide dalje, gdje smo stali juče, danas nastavljamo, pogledajte kako je lijepo, kako je lijepo, ovo je najljepši hlad, sad kad ugrije, hlad od divlje kestene. Lijepi pozdrav.